Na inicijativu gradskih vlasti prije punih 80 godina utemeljena je u Opatiji ugostiteljska škola. Od 1929. do danas u školi su se obrazovali učenici za različita zanimanja, a da bi se mogli ostvariti vrhunski rezultati, uz zainteresirane učenike neophodni su i izvrsni stručni kadrovi. Time se ova škola može doista pohvaliti, a što potvrđuju i izuzetni rezultati. Svi učenici koji su predstavljali školu na nekoj manifestaciji i osvojili odličje, postigli su izuzetno lijep uspjeh na ponos škole, ali i grada Opatije te Primorsko-goranske županije. S veseljem ove godine po prvi put obilježavamo dan škole. Pripremili smo vam kratak i dinamičan program. Mora zvoniti, staro dobro društvo okupiti, samo slike za bula i poneki bas. Konverte, zum Beispiel. Ich komme nicht, du kommst nicht, kommt nicht. Was bedeutet das? Ja? Das bedeutet, dass überhaupt niemand kommt. U ponedjeljak 18.10.2010. godine obilježen je Dan škole. Naime, 17.10.1929. godine u Opatiji je osnovana ugostiteljska škola, stoga je upravo taj dan proglašen Danom škole. Dan škole je izvrsna prilika za prisjećanje. Što smo sve učinili u protekloj školskoj godini, kakvi su nas rezultati pratili i kakva smo iskustva stekli. Ali ne zato da bismo se hvalili, nego da se na određen način podsjetimo kakvi su zadaci pred nama u ovoj školskoj godini. Mi danas imamo ovu školu i s ovim projektima i s ovim radom što je prije ravnatelj govorio, gdje se vidi da je u skladu i tendencijama i sa pitanjima i problemima i zahtjevima ovih zanata i danas u suvremeno vrijeme. Mi smo sretni i ponosni što imamo ovakvu školu u Opatiji. Ovo jedna je od najboljih škola, ne samo u Opatiji, ne samo u Primorsko-goranskoj županiji, nego u cijeloj Republici Hrvatskoj, naročito u pitanju ovih zanata. Obilježen je sportskim susretima između učenika i nastavnika, kulturno-umjetničkim programom, otkrivanjem nove zvijezde na zidu slavnih, otvaranjem izložbe slika. Ovo je za mene veliki uspjeh, pošto sam bio najbolji od dosta ljudi koji su išli 3 godine, koji su moja generacija, znači napravio sam najbolji uspjeh od njih svih, to mi puno znači, jer se nalazim na ovom zidu gdje ima 15 ljudi do sad i još će biti sigurno puno, puno ljudi koje ova škola će dati svijetu i Hrvatskoj. Nacionalni okvirni kurikulum svima nam pokazuje očekivani tijek odrastanja, odgoja i obrazovanja naše djece, učenika i mladih na putu ka znanju, kompetentnosti, uspjehu i konkurentnosti. Više me vuče znači recepcija nego što su konobari i kuhari, tako da više svoju, odnosno jeli, pozornost bi posvetila stranim jezicima. Znači to je ono što me jeli, najviše zanima. A upravo zato i jesam upisala u školu jer sam čula, znači već razni ljudi imaju iskustva i kao sve su mi rekli znači najbolje u ovoj školi i ovom obrazovanju, tako da sam se zato upravo i upisala. Znači nastaviti učiti, ići dalje i studirati u svojoj struci što sam odabrao i raditi u turizmu. Ta će očekivanja biti ispunjena odgovornom, savjesnom i dosljednom primjenom ovoga dokumenta. O refleksijama ovog dokumenta na ugostiteljsku školu razgovarali smo s ravnateljem, profesorom Damjanom Miletićem. U svakom slučaju, jedan veoma, veoma važan dokument kao što je nacionalni okvirni kurikulum je donesen i to je dobro. Mi u strukovnim školama čekamo sada sljedeći korak ministarstva, to je donošenje strukovnog kurikuluma u kojem vjerujem, duboko sam uvjeren, da će uistinu profesorima, nastavnicima, stručnim učiteljima i drugim zaposlenim u školama dati jedna široka mogućnost lepeza osmišljavanja novih programa, novih projekata kako bi učenike zainteresirali za i dodatno motivirali, naravno za rad u onim strukovnim zanimanjima za koji su se učenici opredijelili. Naime, već sama činjenica govori da naša škola koja evo slavi preko 80 godina postojanja, kroz čitav taj niz godina škola je ostvarivala brojne rezultate i uspjehe i zasigurno da bi se uspjeli postizati takvi rezultati potrebni su i vrhunski stručni nastavnici i vrhunski profesorski kadar kojeg mi, ja to s ponosom mogu istaći, uistinu imamo.
donošenjem strukovnog kurikuluma, nakon toga i školskog kurikuluma, ja sam duboko uvjeren da će učenici, da tako kažem, dodatno motiviraniji dolaziti u školu i završavati školu za odabrana zanimanja.